Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar vam dan i hvala na pozivu. Čujemo se. Na koji je način potrošeno tih 50 milijuna kuna? Vi tvrdite da je to bilo nepotrebno. Pa naravno, bilo je nezakonito zato što je Hrvatski državni arhiv kao ustanova 2007. započeo praksu izdavanja dokumenata koje nije nadležan izdavati. Na temelju tih dokumenata, na temelju takvog dokumenta su tvrtke koje nisu registrirane za arhivsku djelatnost, nego za skladištenje i za slične poslove, počele nuditi poslove čuvanja gradiva državne uprave i isto tako i obavljati druge poslove. Moram vas to pitati. Vi ste bili članica povjerenstva, dapače i predsjednica tog povjerenstva. Vi ste odobrili... Ne, nisam bila predsjednica tog povjerenstva. Jeste li bili članica povjerenstva? Jesam, zato što, kao što sam rekla, s obzirom da ja radim u arhivu 15 godina i radila sam na različitim poslovima, između ostalog je u opseg poslova u mojem odjelu spadalo i radi u tom povjerenstvu, odnosno vođenje dokumentacije u tom povjerenstvu. Moram vas to pitati, vi ste u tom datom jednom trenutku bili ravnateljica Hrvatskog državnog arhiva. Vi ste izdali tu dopusnicu privatnoj tvrtki Pismohrana servis, kaže vrijedi do 27. prosinca 2016. Tako, godine. To je zadnja koja je izdana 2013. Naime, stvari sljedeće. Tvrtka Pismohrana servis je zadnja dopusnica prema zahtjevu koji je predan 2012. i izdana 2013. na trogodišnje razdoblje, ali evo prva dopusnica koju su oni dobili, njihova dopusnica iz 2010. godine. Ne razumijem, kako su dopusnice, dokumenti koji su trajali godinu ili tri ili pet, onda su te tvrtke to vremenom produživale kad je to isticalo. Razumijem, ali vi ste 2013. potpisali ovu dopusnicu. A ako ste već 2013. vidjeli da... Ja sam 2013. kad sam postala ravnatelj, potpisala dvije dopusnice koje je povjerenstvo mi donijelo na potpis i predložilo, upravo zato što je ta praksa i ta interna pravila vrijede u 2007. odnosno ta pravila su bila na snazi i vrijedila su u 2009. Ne razumijem, ali s obzirom evo da se tada pokazalo, odnosno nakon dobivenih pravnih mišljenja da nešto tu nije oko te pravnih temelja takvog posla u redu, ja sam početkom 2014. zatražila mišljenje Ministarstva kulture i nakon tog mišljenja je znači to obustavljeno. Tako da 2013. kako je potpisivao kad se ta praksa uvela bivša uprava, odnosno bivši ravnatelj, pa kolega koji je bio VD ravnatelja, pa tako sam i ja naslijedila također tu praksu i te interne akte arhiva. Ali dakle, vi ste 2013. to potpisali. Mi smo naravno tražili od Pismohrane servisa njihovo mišljenje. Dobili smo mail natrag. Ja bih molila da pogledamo što su nam rekli, a i rekli su nam još nešto što ću vam pročitati nakon što vidimo što su nam napisali. Žalosno je što se moje ime i tvrtka u kojoj radim koriste za najprizemnije dnevno političke svrhe. Naime, na sastanku koji se spominje bilo je zastupljeno 10 firmi koje se bave čuvanjem poslovne dokumentacije, koje je predstavljalo po 2-3 predstavnika, te nekolicina djelatnika Hrvatskog državnog arhiva kao i predstavnici Ministarstva kulture, pa je bilo nemoguće razgovarati u 4 oka, a kamoli uputiti spomenute prijetnje, te navedene insinuacije s gnušanjem odbacujem. Kontradiktorno je i tragikomično da je dopusnicu našoj tvrtki osobno odobrila i potpisala upravo Vlatka Lemić, ravnateljica koja svoj čin poslije proglašava nelegalnim. Netočno je i zlonamjerno tvrditi da se radilo o čuvanju osjetljive državne građe. Naime, mi se bavimo čuvanjem registraturnog gradiva sa zadanim rokovima čuvanja, koje se izlučuje nakon isteka zakonskog roka. Stoga je bilo što drugo dalje neodgovorno tumačiti i komentirati, uz još jednom ponovljenu napomenu da je sve ovo vrlo, vrlo žalosno, ružno i tendenciozno. S poštovanjem, Ante Baković. Moram reći, mi smo gospodina Antu Bakovića zvali u goste, no međutim oglasio se samo ovim pismenim mailom, ali su se oglasili iz Pismohrane servisa i još nečim. Ja ću vam sad to pročitati, gospođo Lemić, pa ćete, molim vas, komentirati. Kažu ovako, vi ste osobno kao predsjednica povjerenstva provjeravali postojanje uvjeta za izdavanje dopusnice. Sve tvrtke koje su željele dobiti dopusnicu Hrvatskog državnog arhiva morale su temeljem pravila Hrvatskog državnog arhiva
uložiti značajna sredstva u prostor, tehničku opremu i ljude, kao i uplatiti 30.000 kuna Hrvatskom državnom arhivu za dopusnicu. Je li to točno? Da, točno je, za vrijeme dok je ta praksa bila i dok su ti dokumenti, interna pravila bila na snazi, da je Hrvatski državni arhiv to naplaćivao. Upravo zato što sam tu praksu dobila pravna mišljenja da je ona neutemeljena i da je to nešto što arhiv ne može raditi, sam ju zaustavila, odnosno nakon dobivenog mišljenja ministarstva i očitovanje to željela ukinuti, odnosno za takvu praksu zaustaviti, i zato sam tu praksu i prekinula. Znači da je to nešto što arhiv niti ima pravo raditi, niti je mogao raditi. S obzirom da ja nisam pravnik, nego arhivist. S obzirom da su ta pravila, znači taj pravilnik je izmijenjen 2007. a 2009. su doneseni interni akti arhiva na kojima je radila tadašnja uprava. Znači tadašnji pomoćnik za pravne poslove, pomoćnik za arhivsku djelatnost i svi drugi, a ja nisam po poziciji bila ta, znači, koja je mogla na to utjecati i tu sudjelovati. Upravo sam zato tu praksu, kažem, kad su se pojavile sumnje da je pravno neutemeljena, odnosno kad se na kraju takvo mišljenje i pokazalo, ukinula, odnosno zaustavila. U više ste navrata tražili nadzor, podnijeli ste čak i kaznene prijave, raskinuli ste navodno ugovore. Jeste li raskinuli ugovore? Ukinula sam dopusnicu, da, upravo zato što temeljem mišljenja koje su dobili, a to je nakon što nam je ministarstvo naložilo da obavimo nadzor u 2014. u kolovozu, da se obavi nadzor nad tim tvrtkama, i napisali su da ukoliko oni udovoljavaju uvjete mogu dalje raditi. Otišlo je stručno povjerenstvo arhiva i utvrdilo da niko od tih nema uvjeta za kategorizirane stvaratelje. Odnosno, niko ne bavi njima, niko ne priječi pravo tim tvrtkama da se bave djelatnošću arhiviranja dokumentacije za nešto što nije od državnog interesa, ali ne za kategorizirane stvaratelje. Također, ono što se također pokazalo spornim, a postoji nešto što se zove, evo, i Zakon o zabrani i sprečavanju obavljanja neregistrirane djelatnosti, da te tvrtke nisu registrirane za arhivsku djelatnost, nego za skladištenje, trgovačke obrte i slične poslove. Znači, puno je tu stvari koje pravno ne stoje, puno je u toj praksi, znači, toga bilo pravno neutemeljeno, i upravo sam na temelju toga i tražila dodatne provjere i mišljenja i tu praksu zaustavila. Kao što sam rekla, od 2009. od kad su ta interni akti doneseni, donijela ih je tadašnja uprava, znači naslijedile su ih uprave nakon toga i VD ravnatelja i ja, koja sam nakon toga postala ravnatelj, i nakon dobivenih pravnih mišljenja, isto kao i sve druge stvari, sam te zatražila da se to ukine, odnosno da se to obustavi. Znači, vi kao ravnateljica ste ipak nešto poduzeli, predali ste kaznene prijave, što se s njima dogodilo? Pa evo, te kaznene prijave su predane, evo upravo i ovo što gospodin Baković spori da se nije desilo, predane su nadležnim tijelima i nemam povratnu informaciju o tome šta je s tim istragama. Danas ste u medijima progovorili o prijetnjama, jesu li se zaista dogodile, i ako jesu, koje ste institucije u Hrvatskoj govorili o tim prijetnjama? Tko vam je prijetio? Pa da se nisu dogodile, ne bi to prijavila. Znači, najveći je problem u tome što kad sam ustanovila da je, znači, ustanova koju sam sada ja na čelu i za kojom se ja odgovorna zadnje dvije godine, znači do tada je neko drugi bio odgovoran za tu ustanovu, a isto tako je i postojao i upravni i stručni nadzor i prije nad tom ustanovom, da se nešto godinama radilo što niko nije primijetio. Nakon upita i javnog izvlačenja toga i nakon upita se pokazalo da je veći problem sada kada se utvrdilo da je to nezakonito i da se nešto radilo nepropisno što se ne može raditi, da je veći problem sada kako to zaustaviti i kako to više dalje ne raditi, nego što je problem što je neko takvu stvar osmislio i što je neko godinama radio nešto što se nije smjelo raditi. Tko vam je prijetio? Možete li nam reći tko vam je prijetio točno? Pa evo, ovo što sam i rekla, prijetili su vlasnici tvrtke Pismohrana Servis i bio je pritisak iz različitih, znači iz našeg nadležnog ministarstva, da se ta praksa dalje nastavi. Upravo zato pretpostavljam da ne bi, da se nađe načina da se ta praksa nastavi, pretpostavljam zato upravo da ne bi došlo do nekakvih problema, skandala, javnog izvlačenja
problematike i toga. Vi ste svjesni i vidjeli ste zajedno s nama da nam je gospodin Baković poslao da su to lažne optužbe, da tu nije bilo nikakvih prijetnji, a ministarstvo smo također... Pa evo, ja se nadam da će to nadležna tijela kojima je to prijavljeno istražiti, pa da će se najbolje onda vidjeti da li je to lažno ili nije lažno. Ministarstvo kulture smo također kontaktirali. Kontaktirali smo i Ministarstvo zaštite okoliša, uputili dopis, ali nam se oni uopće nisu oglasili. Ministarstvo kulture nam se oglasilo sa odgovorom na 4 stranice u kojem kažu da oni nisu nikoga prisiljavali da potpisuje dopusnice, ali i da ste vi sami spriječili njihov zadnji nadzor. Jeste li i zašto? Što, prostite da sam ja zadnji iz ministarstva kažu da su oni poslali, dakle mogu vam točno pročitati. Za kraj želimo naglasiti da se upravni nadzori mogu provoditi nad bilo kojom ustanovom u bilo kojem trenutku. Zato je pravo pitanje koje se postavlja zašto netko brani ovlaštenim osobama Ministarstva kulture da krene u provjeru svih potrebnih dokumenata. Upravo je ta situacija bila kada je upravni nadzor ministarstva došao u Hrvatski državni arhiv. Dakle, izravno kažu da ste vi spriječili nadzor. Ovako, taj nadzor upravni Ministarstva kulture, evo za koji me sad oni stalno prozivaju da im je spriječen. Znači, uopće nije sporno da upravni nadzor može biti obavljen bilo kada i nad bilo čime. Ja sam osobno obavijestila ovlaštene osobe ministarstva da je u tijeku istraga po isto tako anonimnoj prijavi, znači da je u tijeku istraga ovlaštenih tijela. S obzirom da je obavijest o upravnom nadzoru došla faksom u 4:15 sati popodne za drugi dan, također sam odmah po njenom primitku nazvala i pitala možemo li dobiti dodatne informacije kad će se doći i što treba pripremiti upravno zato što je više ljudi kopiralo dokumentaciju za ovu drugu istragu. U času kad su došli osobe zadužene za upravni nadzor, ja nisam osobno bila u arhivu, nakon toga sam bila na putu pa sam zamolila kolege da im dokumentaciju daju. S obzirom da kažem da je druga istraga bila u tijeku, jednostavno nije fizički bilo moguće odmah stvoriti i skopirati sve dokumente. A ne znam i kako bi u takvom kratkom roku stotine papira se i moglo kopirati, ali znači sve su dobili, dapače, evo kažem, ja sam pozvala i pozivam i sve nadležne institucije da obave nadzor nad cjelokupnim poslovanjem, ne samo za ove 2 godine, nego dapače u zadnjih 10 godina, pa da se vidi sve što se radilo i ono što sam i ja našla kao nepravilnosti i prijavljivala. Evo, a niko u 10 godina u tom nadležnom ministarstvu nije utvrdio niti ništa primijetio. Iz Ministarstva kulture u priopćenju kaže i da je Hrvatski državni arhiv primjenjivao vlastita pravila. Pa vi ste ravnateljica, kako ste to dopustili? Ali vi ste ravnateljica, 2 godine vodite. Ta dokumenti su doneseni 2009. kad ja nisam bila ravnateljica, pa o tome se i radi. Dobro, što očekujete sada dalje? Što će se dogoditi? Pa evo, ja se nadam ako ministarstvo i dalje stoji na stavu na kojem i stoji da je to arhiv radio neovlašteno, znači da je to praksa koju treba zaustaviti, koja je nepropisno rađena. Evo, to je upravo to što sam ja i željela postići, što sam molila, znači da se zaustavi daljnja nezakonita praksa i da se to ne može dalje raditi. Evo, ja se nadam da smo onda i ministarstvo i ja osobno tu na istom stajalištu i da arhivska struka i arhivska služba budu zaštićene i da rade svoj posao. Evo, ništa drugo. Zadnje pitanje, molim vrlo kratak odgovor. 2 godine ste tamo, zašto ste tek sad izašli u medije? Pa zato što se u 2 godine, nažalost, nije ovo uspjelo na nijedan drugi način riješiti. Znači, sve znate što se događa zadnjih 2 godine. Potpisali ste dopusnicu, ali eto, tek sad ste izašli u medije. Hvala vam lijepa, mi ćemo ovaj slučaj pratiti. Recite. Pa kažem, ne znam što se dešava zadnje 2 godine s obzirom da je upit ministarstvu postavljen u ožujku 2014. Znači, od ožujka 2014. je počelo rješavanje pitanja dopusnica. Od ožujka 2014. Ministarstvo kaže da će to riješiti i da to rješava i da je na najboljem tragu za rješenje. Ja se nadam da jest. Hvala vam lijepa što ste progovorili. Ovaj slučaj ćemo pratiti svakako i dalje. Hvala. Hvala i vama.